U Europi postoji veliki broj radnika koje poslodavac šalje na rad u Njemačku. Takvi radnici i radnice smatraju se osobama upućenima na rad u inozemstvo. Kao upućeni radnik lako možete postati žrtva iskorištavanja. Kako do toga dolazi i što možete poduzeti protiv toga prikazano je u ovom filmu Pravedno upućivanje na rad. Petar živi u Hrvatskoj i često radi po nekoliko mjeseci na gradilištu u Njemačkoj kao pomoćni radnik. Ugovor o radu sklopio je s poslodavcem u Hrvatskoj koji je odgovoran za organizaciju puta, smještaj i dolazak na gradilište. U pauzi za ručak Petar razgovara sa svojom kolegicom Marijom. Ona također dolazi iz Hrvatske, a i govori njemački jezik. Marija kaže, jesi li primijetio da njemački radnici u građevini rade puno manje sati nego mi? Razgovarala sam s njima, osim toga, a i njihova je plaća znatno veća od naše. To nije pravedno. Kao radnici upućeni na rad u inozemstvo imamo pravo na njemačku minimalnu plaću, a u građevinskom sektoru, ovisno o regiji i kvalifikacijama, čak i više mi imamo pravo na plaćeni godišnji odmor. Zaista? Htio sam otići na godišnji odmor, ali moj šef je rekao da to nije moguće. To nije točno. Marija kaže da je dobila infoletak u jednom savjetovalištu za radnika u inozemstvu. Savjetovanje se između ostalog tamo provodi na hrvatskom jeziku. Odmah po završetku posla oboje su krenuli u savjetovalište. Savjetnik je saslušao Petrov slučaj i tvrdi da Petar može za sve određene sate zahtijevati minimalnu plaću koja se primjenjuje u građevinskom sektoru. Osim toga, Petar je radio puno više sati dnevno nego što je dopušteno. Kako bi mogao pomoći, Petar savjetniku po mogućnosti treba dostaviti sljedeću dokumentaciju. Ugovor o radu zaključen s hrvatskim poslodavcem te informaciju o njemačkom poduzeću u kojem je Petar angažiran. Također, Petar treba voditi točnu evidenciju o svim radnim satima i zamoliti nekog kolegu da to potvrdi svojim potpisom. Nadalje, savjetnik je zamolio za fotografije s mjesta gradilišta, osobito velike natpisne ploče na kojoj su navedeni svi sudionici građevinskog projekta. Savjetnik je rekao da će se zauzeti za Petrov slučaj čim Petar dostavi dokumentaciju o radu. Ako se želite zaštititi od iskorištavanja, informirajte se o svojim pravima, zabilježite uredno svoje radne sate i posjetite neko od naših savjetovališta, bilo u Njemačkoj, Hrvatskoj ili u Sloveniji. Petar je dobio poziv iz savjetovališta. Savjetnik ima dobre vijesti. Petrov poslodavac je pristao isplatiti minimalnu plaću za sve određene sate od prvog dana Petrovog rada na njemačkom gradilištu.